Pozdrav svima, koliko koristite kripto pet, 5, 10, 15, 20, 1 ili 2, nije ni važno, želim vam reći sljedeće. Na društvenim mrežama ste, na Twitteru, na YouTubeu, čitate neki mediji, otkrili ste neki projekt, zanima vas, isti tren, shvatili ste da je postala neka velika vijest, potpisali su ugovor sa nekom velikom kompanijom, nešto mega vijest se dogodila, kao onaj puta kad smo konfluks, imali vijest, veliki ugovor u, u Kini se dogodio, puta devet projekt odmah otišao. Šta se događa kod takvih projekata kad ih tek nađete? Vi imate vjerojatno naloge na mnogim mjenjašnicama i sad taj projekt izađe na neku mjenjačnicu i vi brzo želite kupiti, aha, brzo, tamo dođete, uzmete svoju, uzmete svoju viza karticu, idete vi sad brzo kupiti i ne da vam da kupite. Zašto vam ne da da kupite? Jer niste napravili QIC. Pet minuta vremena vam treba za svaku vašu mjenjašnicu, gdje god ste logirani, gdje god ste prijavljeni, što god imate, otiđite ljudi u taj settings, budite spremni. Biti u kriptu to je ratno stanje. Odluke se donese brzo, odluke se donese isti seku, nekada će vam i tih pet minuta biti previše i naravno uvijek preporuka, naravno da je uvijek preporuka ovdje na kanalu, da vaše kriptovalute držite na vašim novčanicima, a ja vam sad preporučujem, ako još niste, pogledajte jučerašnji intervju, imali smo veliko gosta na kanalu, pogledajte nove članke na našem portalu www.kriptoteme.io i ja vas srdačno pozdravljam.